Bok ljudi, pozdrav. Evo nas u još jednoj emisiji uživo. Novi dan, nova tema, nova emisija. Sve je novo u našim životima. Danas je tema pitanja i odgovori, znači nemamo neku konkretnu temu. Pa možete postaviti pitanje koje želite u vezi čega god želite. I onda ću odgovarati na ta pitanja. Probajte da budu pitanja kratka, jasna i da znači da se mogu i fokusirati na ono što govorim i na emisiju i opet da mogu pomoći vama i odgovoriti na što više pitanja. Bio sam postavio prije 2-3 sata na Facebook isto da će biti ova emisija danas i ova tema. I onda sam rekao da ispod te objave, znači da napišete slobodno svoja pitanja. E, onda ćemo krenuti s tim pitanjima. Mislim da ih nema puno, ali ćemo krenuti s tim pitanjima, a onda vi evo slobodno možete ovdje desno u chat polje pitajte ono što vas zanima, ako imate neke probleme, strahove, na kojem god području želite postaviti pitanje, da li je to područje financija ili ljubavi, ili nekih strahova, zdravlja, uspjeha i tako dalje, tako dalje. Okej. Prvo ćemo krenuti evo s ovim pitanjima što su bili, što imam na Facebooku ispod objave. Ima pitanje evo za mene. Da li si imao neko loše iskustvo tokom teta tretmana sa drugim ljudima? U smislu neke teške energije. Pa nisam imao loše iskustvo jer mislim na osnovnom tečaju se nauči i na drugim tečajevima kako da se radi ova tehnika. Tako da ako se radi ova tehnika onako kako smo naučili, tehnika teta isciljivanja, onda se ne može imati loše iskustvo. Mislim, ja sam ova pitanja odgovore, ja sam ovo više mislio da vi pitate nešto za sebe ili nešto općenito. Ali dobro, odgovoriti ću. Tako da nisam imao neka loša iskustva, ali sam nekada znao se osjećati kao teško ili iscrpljeno poslije nekih tretmana. Onda sam još jednom se znači, očistio energetski u zemlju i onda je sve dobro. Ali to se ono, rijetko dogodi da se osjećam iscrpljeno. To znači samo da se na kraju tretmana nisam dobro očistio energetski i u zemlju, a za to treba malo vremena. Ok, i još jedno pitanje je bilo tamo samo sekundu. Koje znakove možemo pratiti na putu do cilja, da znamo koliko smo blizu? Ovo je dobro isto pitanje, znači koje znakove da pratimo na putu do cilja? Pa to bi trebalo biti jednostavno. Prvo da odgovorim na ovaj drugi dio, da znamo koliko smo blizu. Ovo je već možda neki klišej ili ste već čuli vjerovatno, ali šta je bitno koliko smo blizu? Znači, ne može vam nitko reći još ti treba 3 dana, 3 tjedna, 3 mjeseca da ostvariš ono što želiš. Nego o tome se radi, znači ljudi moji, to je ta umjetnost, da mi otpustimo to, da nije bitno, ajde, ajde, di je, kada će doći, zašto još nisam dobio ono što želim, da mi to otpustimo i da vjerujemo. I onda će nam doći najbrže. Znači, najbrže će vam doći u život ono što želite kada otpustite, kada vam nije bitno. Ako ste u stresu, Isuse Bože, zašto već 5 mjeseci radim na ovome, još mi se nije dogodilo, zašto? Ako ste, znači ta energija brige i straha i stresa koju zračite, ta energija gura ono što želite dalje od vas. Tako da nije bitno koliko ste blizu, bitno je da se naučite biti sretni i zadovoljni upravo sada i upravo ovdje. A koje znakove možemo pratiti? Pa tu vam treba iskustvo i vrijeme. Znači sa vremenom i sa iskustvom ćete postati dobri u tome da spoznate koje znakove trebate pratiti. Znači, ja vam sad ne mogu reći kakvi znakovi će vam dolaziti u život kada zaželite novi auto ili partnera, ali ću vam reći da slušate, da budete, da slušate i da gledate pozorno i da će vam svemir u život slati znakove. Trebate samo odgovoriti, trebate samo reći da. Znači, ako ste zaželjeli novog partnera, na primjer, i jedna prijateljica ili prijatelj vas počne zvati da idete na kavu u neki novi kafić. Bez razloga.
Pa odite na to kao, možda ćete u tom kafiću upoznati tog partnera kojeg priželjkujete. Možda. Nemojte se držati za tu opciju. Aha, sad me prijateljica zove u novi kafić, to je taj znak, sada ću sigurno tamo upoznati novog partnera. Nemojte se grčevito držati. Ali, znači, dolazit će vam u život stvari, vi samo kažete da. Naravno, ako je to dobro i korisno, ne morate reći da baš na apsolutno sve. Sad evo, idemo na sljedeće pitanje, ali ću još nešto reći da se nadovežem na ovo što sam malo prije govorio. Sljedeće pitanje je kako manifestirati obilje, to ćemo sad odgovoriti, iako sam već snimao video o tome prije, tako da najbolji odgovor je da pogledate prošle videe, ali sada ćemo nešto o tome reći. Ali evo, sada sam se još sjetio to kada vam kažem, znači, zaželite nešto i onda govorite da. Ako vas netko pozove na ovaj kafić, ako vam netko nudi neku knjigu, ako... Želim reći sljedeće. Nikad ne biste trebali gubiti svoj ponos, to jest svoje dostojanstvo, da biste dobili ono što želite. To ne. To nemojte. Jedna žena me je pitala, to je bilo davno prije 2-3 godine, Leo, kao, gledala sam tvoj video, ja sam zaželjela puno novaca, znači ona je bila rastavljena, imala je djecu. Ja sam zaželjela puno novaca da imam i da lakše živim sa svojom djecom. I gledala sam tvoj video, ti kažeš da trebamo odgovoriti da na ono što nam svemir donosi u život. I meni je došao jedan čovjek kojem se ja sviđam i koji ima puno novaca i on mi je ponudio da ja mogu živjeti s njim i sa svojom djecom. Ali meni se on uopće ne sviđa, niti mi je fizički privlačan, ja ne želim s njim niti živjeti, niti imati vezu, niti seks, niti ništa. Da li bi ja trebala to prihvatiti, jer je to ono što mi je svemir kao poslao u život, jer sam ja zatražila puno novaca. Znači, ja sam rekao ne. Ja sam rekao ne, da pusti tu opciju, da će doći neka druga opcija. Radite na tome da se osjećate dovoljno dobro, vrijedno i da zaslužujete imati ono što želite, bez da morate izgubiti dostojanstvo. O tome se radi. Znači, kad kažem da, nemojte, opet imajte neku malu dozu opreza, ne straha, nego opreza. Ako želite duhovno buđenje i otvaranje trećeg oka, netko dođe i ponudi vam neke droge koje će vam pomoći da se vi duhovno probudite, a razmislite još malo o tome, malo se raspitajte i ja osobno vjerujem da se to sve može bez ikakvih droga, ali svatko ima svoj put. Ok, idemo dalje. Kako manifestirati obilje? Namjera. Moć namjere. I snaga volje. Znači, vi trebate imati namjeru da krenete prema tome. O tome se radi. Znači, ako ja želim manifestirati obilje, onda ću ja čitati, evo imam tu baš gore neke knjige, o obilju, o bogatstvu, onda ću razmišljati o tome, onda ću gledati neke dokumentacije o bogatim ljudima, onda ću razgovarati i onda ću imati razgovor u svakodnevnom životu koji obuhvaćaju to obilje. Onda neću razgovarati s nekime tko stalno govori o siromaštvu, onda se neću družiti s ljudima koji su negativni, onda neću gledati vijesti i slušati kako govori o krizi. Znači namjera. Ako ja želim... Ako ja želim putovati na sjever, onda ću krenuti pješke prema sjeveru i idem putovati na sjever. To je moja želja. Ili ću otići u auto, ili na bicikl, ili šta već, ili na avion. Ne mogu ja doći na sjever, a da krenem prema jugu. Mislim, teoretski mogu da obiđem ovaj cijelu zemlju, ali svačite što želim reći. Namjera, kako manifestirati obilje? Krenite, znači, ima puno tehnika danas i knjiga i načina. Vi samo se imate namjeru da je to ono što jako želite i doći će vam u život način kako ćete to napraviti. Da li je to tretmani teta isceljivanja, da li su to neki drugi tretmani, neki videi, da li je to neki biznis, da li je to kroz tako što ćete se odvojiti od svih, biti sa svojim mislima, meditirati, pa će vam doći neka ideja. Namjera je jako bitna, da se namjerite samo obilje, bogatstvo, financijska neovisnost i da ne razmišljate o drugim stvarima. Idemo dalje. Kako su krenule promjene u tvojom životu? Iz frustracije ili inspiracije? Iz inspiracije. To su me neki ljudi pitali već kao, Leo, da li si ti,
da li si ti doživio nešto teško, nešto negativno, pa si se okrenuo duhovnosti? Da li si doživio neku bolest ili šta već? Ja kažem da nisam. Neki ljudi su tako krenuli, imali su neke tragedije, izgubili su nekoga ili su doživjeli neku bolest. Ja nisam, ja sam jednostavno bio znatiželjan. Tako je to krenulo kod mene. Znatiželja. Osjećao sam od malena da osjećao sam se drugačije i da su moguće neke stvari za koje drugi kažu da možda nisu moguće i da je ovo svijet neograničenih mogućnosti. Osjećao sam to sve od malena. Jednostavno sam onda krenuo u određenoj dobi preko tajna, zakon privlačnosti i onda sam krenuo u teta isciljivanje. I tako, htio sam više, htio sam se probuditi, htio sam se sve više i više baviti s ovom duhovnošću. Znači, znatiželja, šta ja sve, šta je sve moguće, kakve sve uvide mogu dobiti, spoznaje, kako mogu promijeniti sebe, šta je sve moguće, znači moj potencijal, neograničene mogućnosti. Znatiželja je tu bila veliki okidač. Imamo dalje pitanje. Kako otkloniti anksioznost? Znači, treba se vidjeti uzrok toga. Treba se vidjeti uzrok. To je ono što radimo u Theta Healing tretmanima. Uzrok. Da vidimo kada je to krenulo, zbog čega, da li je to genetski, da li je to nešto iz djetinjstva, da li je to neki podsvjesni mehanizam obrane od nečeg drugog, da li je to neki strah u pitanju. Treba se vidjeti uzrok kao i sve. Znači, u Theta isciljivanju smo se učili da nađemo uzrok onoga što nam se ne sviđa, da to promijenimo, onda se posljedica mijenja sama po sebi. Anksioznost je samo posljedica i tako što liječimo posljedicu nećemo nigdje stići, jer uzrok i dalje postoji. Trebamo vidjeti uzrok u nama ili temeljno vjerovanje ili, kako kaže Bob Proctor, paradigme. Znači, ima nešto temeljno u našoj počesti šta kreira neki dio u našem životu. Ima neki temeljni uzrok šta u meni, u mojoj počesti šta kreira moje financije, moju ljubav, moje područje uspjeha, područje zdravlja, tijelo vježbe, moje navike. Ja trebam doći do tog temeljnog, znači, dobro, ovo je sad odgovor kao kroz teta isciljivanje, ali isto, kako otkloniti anksioznost, isto kroz namjeru. Posvetite se tome. Ljudi nešto žele i onda ne žele raditi ništa po pitanju toga. Družite se sa ljudima koji nisu anksiozni. To bi bio odgovor. Radite stvari za sebe. Ljudi su anksiozni jer ne vole sebe, ne prihvaćaju sebe i ne rade stvari za sebe. Sve ću napraviti za druge, ali sebe, ma dobro, lako za to. Ispunite sebe ljubavlju i radite ono što vas čini sretnim. I to će vam isto pomoći. Idemo dalje. Pozdrav iz Slovenije. Pozdrav. Hvala na odgovoru. Može li tečaj DNK preko Skype-a? Ne. Nitko na svijetu ne radi tečajeve teta isciljivanja preko Skype-a. To se radi jedino uživo. Ja sam za manje od 2 tjedna, evo, znači 10. do 12. drugi, ja sam u Beogradu, u Srbiji, radim osnovni DNK tečaj. Sve informacije imate na mojem Facebooku, pa pogledajte ako vas zanima. Dalje pitanje, šta misliš o karmi? Postoji li i kako se može na nju utjecati? Hvala na odgovoru. Karma. Karma, to sam imao na jednom tečaju prosvjetljenje. Karma postoji. I ono što nam se događa u ovom životu može biti zbog naše karme. Ali nemojte nikako misliti da ako ste bili zli u prošlim životima ili ako imate lošu karmu, da sada cijeli ovaj život morate nešto trpiti, morate se s nečim mučiti, da vam mora biti teško. Ne. To se može promijeniti u sekundi. Najviše što utječe na našu karmu je da oprostimo sebi. To je broj jedan. Kada oprostimo sebi, naša negativna karma se čisti. O tome se radi. I onda otpustimo taj teret krivnje, nezadovoljstva, negativnih emocija što imamo od karme, onda se to čisti. Vrlo brzo i vrlo lako. Ali treba oprostiti sebi. Treba oprostiti sebi i na ovome što smo radili u ovom životu i na onome što smo radili u prošlim životima, a tu isto jako dobro dođe teta isciljivanje.
jer se može vidjeti šta se gdje kad događalo, zbog čega se to događalo i kako da to otpustimo, kako da oprostimo sebi. Dalje pitanje, kako prepoznati našu srodnu dušu u ovom životu? Pa ovako, ja mislim da imamo više srodnih duša danas, pogotovo danas, imamo više srodnih duša, zavisi šta vi tražite. Možda tražite samo srodnu dušu, možda tražite, to mi zovemo u teta isciljivanju, najkompatibilnija srodna duša. Znači ona koja je za nas najbolja da budemo s njom ovo vrijeme, s kojom se najviše slažemo u svim aspektima. Mislim da ste na to mislili kao kako da prepoznamo srodnu dušu. To je jednostavno, evo, prvi odgovor je oči. Ima ono nešto u očima, ima. To je ta neka energija, strast, vatra, struja, šta god želite u očima. Pogledajte film Atlas oblaka. To će vam pomoći kao odgovor na ovo pitanje, kako prepoznati srodnu dušu. Ako niste gledali, znači film Atlas oblaka, Tom Hanks glumi između ostalih. Znači, obično se sa srodnom dušom dogovorimo da ćemo se prepoznati preko nekih znakova. Volimo iste stvari, spomenut ćemo iste stvari u isto vrijeme, zanimamo se za iste stvari. Može biti neki sitni znakovi. Meni je sa jednom od mojih srodnih duša s kojom sam trebao biti neko vrijeme u ovom životu, bila riječ telepatija. Imali smo neki razgovor, ja i ta moja bivša cura, i nešto smo došli do telepatije, malo se zapričali o telepatiji, ja sam osjetio to je to, mi ćemo vjerovatno bili skupa i bili smo skupa neko vrijeme. Tako da, mislim, ovo je sad jedan od tisuće primjera. Znači, obično se za to ne trebate brinuti. Obično svemir će nas staviti u isto vrijeme i na isto mjesto da se upoznamo sa osobom i da se tu nešto počne događati u ljubavnom smislu. Obično se za to uopće ne trebate brinuti. Ali neki ljudi ponekad imaju neke strahove, strah od primitka ljubavi, strah od toga da će biti povrijeđeni, prevareni, strah hoće li oni biti dovoljno dobri za drugu osobu. U tom slučaju, ako imate te strahove, bilo bi dobro da se napravi nekoliko theta healing tretmana. Ja i na tu temu radim theta healing tretmane. I naravno, na daljinu se može raditi preko Skype-a, preko Vibera. Ljudi mi kažu, jo Leo, ja bih ti došao na tretman, ali ja sam iz Srbije. Nema veze, radi se preko Skype-a, preko Vibera na daljinu. Za sve detalje mi se možete javiti preko Facebooka, preko maila. Dalje da vidimo, ne znam kako da se izrazim, ali ako se osjećamo zaglavljeno u životu, kako znati kojim putem krenuti i kako znati da li je to pravi put za nas? Preko osjećaja. Znači, ako se osjećamo zaglavljeno, prvo što trebate napraviti je nešto što niste napravili dugo vremena ili nešto što nikada niste napravili. Ako se osjećamo zaglavljeno, onda je to obično, imamo osjećaj kao da smo u nekoj vrsti začaranog kruga. Kako da izađemo iz tog začaranog kruga? Trebamo izaći iz svoje zone komfora. Kako da izađemo iz zone komfora? Napravite nešto što nikad niste napravili ili što niste jako dugo vremena napravili. Ne možete očekivati promjenu ako svaki dan od kad se probudite do kad idete spavati, svaki dan vam više manje izgleda isto. Unesite promjene. Ja sam u zadnja 2-3 tjedna u svojem životu unio puno promjena, napravio sam neke stvari što nisam nikad napravio. Bilo mi je malo čudno to raditi, ono, znate ono, čudno, neugodno, teško izaći iz te zone komfora, ali je super, ali je nakon toga osjećaj super. Evo, jedna od stvari što sam napravio prije nekih tjedan dana, sam išao na musical, na kazališnu predstavu. I to prije ne bi nikada napravio, to mi je od uvijek zvučilo kao nešto dosadno, kao šta ću ja tamo, to bez veze. Bilo je predobro i zanimljivo i super sam se osjećao i ono, kao da novi ja se stvara, novi Leo se gradi. Kada radim te neke nove stvari što nisam nikad prije radio. O tome se radi. Tako, izaći iz začaranog kruga, tako izaći iz tog osjećaja da ste negdje zaglavljeni. Imamo komentar, kad prepoznaš sebe, prepoznaš svoju srodnu dušu. Ima i to nešto, da? Hvala na odgovoru. Kako privući kupce za nešto što želiš prodati, a nikako ti to ne ide od ruke?
Dobro pitanje. Vrijednost. Ovdje je, znači, tu se sve radi o vrijednosti. Vrijednost, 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 vrijednost. Ako vi osjećate da vi niste dovoljno dobri da bi to prodali, ili da taj proizvod nema vrijednost, ili da je cijena prevelika, ako vi imate neke od ovih vjerovanja ili osjećaja u podsvijesti, onda ćete imati problema sa prodajom. Sada ću reći evo kratko jasno šta se meni nekada znalo događati za tretmane, jer ja radim Theta Healing tretmane, ja živim od toga i tečajeve radim isto. I onda nekada mi se znalo događati opće recimo da se puno reklamiram po Facebooku i u videima govorim, ali ako se ja osjećam manje vrijedno, da moj tretman ne vrijedi, da ne pomažem drugima, da je cijena prevelika šta tražim, onda mi nitko neće dolaziti na tretmane. Ljudi to osjete i neće me zvati da su zainteresirani za tretmane. Ja se mogu reklamirati i oglašavati koliko god hoću, mogu platiti reklame, ali neće ići. Jer to je najbitnije kod prodaje u biznisu. To je najbitnije kako mi se mi osjećamo vrijednost. A u nekim drugim slučajevima sam znao, imao sam neka vremena u životu kada uopće nisam se ni reklamirao, ni oglašavao, niti ništa, nego samo sam si napravio nekoliko tretmana da se osjećam vrijedno, da je to što ja radim vrijedno, da ti tretmani pomažu da mijenjaju živote drugima, da cijena nije prevelika, da ono što dobiju za uzvrat vrijedi, znači tu cijenu koju daju, taj novac koji daju za tretman. U tim slučajevima sam imao jako, jako puno tretmana, izvali su me ljudi od svud, nekako su došli do mog broja, izvali su me. Znači, ako ste u nekom biznisu, ako nešto prodajete, najbitnija je ta vrijednost, da vi jeste svjesni, znači, to vrijedi. Zblokirani smo kada vjerujemo da je kriza, da ljudi nemaju novaca, tko će ti dati novac za to. Samo pokušajte, potrudite se i znajte da to vrijedi. Ja sam prije ovog teta iseljivanja, to sam već prije govorio u emisijama, prodavao sam dozvole za alkoholiziranje. To je nešto slično kao vozačka dozvola izgleda, ali je kao neka parodija toga, smiješno kao piše unutra kategorija A, možeš piti u tim i tim situacijama, kategorija B, možeš piti u tim i tim situacijama, onda poslije kao dolje ima neke zabrane, ako piješ, žena će ti zabraniti da piješ, ono kao smiješno neke stvari. I uglavnom, meni su, kada sam to počeo prodavati, neki ljudi su mi govorili, joj Leo, kao, pa ljudi nemaju za kruh, pa tko će ti dati 10 kuna, to je bila 10 kuna ta jedna, to je euro i pol, otprilike. Tko će ti dati 10 kuna za tu jednu, za taj komad papira? I to su mi neki ljudi govorili, ali ja sam vjerovao, trebate vjerovati u svoj proizvod, ja sam vjerovao u svoj proizvod. Ja sam za sat i pol, 2 sata dnevno zaradio lijepu dnevnicu. Lijepu dnevnicu sam, prodavao sam to okolo, po gradu, po kafićima, po nekim lokalima i tako dalje, dućanima. Nudio sam ljude. Ja sam vjerovao da je to super, da je to smiješno, i da ljudi žele dati 10 kuna za to i da to ima vrijednost i onda sam tako to prodavao. Neki ljudi su mi dalje rekli, pa to ti je običan komadić papira, što da ja tebi dam 10 kuna za to. A dobro, ako nećeš, ne moraš, to je cijena, idem dalje. Znači, bitan je fokus na uspjeh. Ako se fokusiramo na neuspjeh i na neuspjehe u prošlosti, ako razmišljamo o sebi kao da smo neuspješni, ako ne vjerujemo u sebe, to će nas blokirati dosta u biznisu. Ok, evo, ako imate još neko pitanje, postavite ga u vezi bilo čega. Pričali smo o srodnim dušama, o teta tečaju, o karmi, o biznisu, o prodaji, o osjećaju zaglavljenosti u životu. Ovo je raznovrsna emisija. Ako imate još neko pitanje, slobodno ga postavite. Ako vas nešto zanima, ako ne, onda se približavamo kraju emisije. I ja ću se zahvaliti svima na gledanju, svima na podršci i nadam se da ćete iskoristiti ove savjete što vam dajem. Ne, nadam se da će vam ovo pomoći, ja znam da će vam ovo pomoći što vam ja govorim, jer sam dobar u tome što radim, ali ja se samo nadam da ćete iskoristiti te savjete. Možete pročitati tone i tone knjiga i pogledati tisuće videa, ali ako ne koristite to što naučite, onda vam je džaba. Onda vam je džaba. Ok. Evo, hvala još jednom svima na podršci. Budite mi pozdravljeni.
Laku noć i vidimo se.